Dobar dan, evo, nakon što smo imali aktualno prijepodne danas i nakon što je Hrvatski sabor izglasao povjerenje novom potpredsjedniku Vlade, ministru graditeljstva Branku Bačiću, novom ministru regionalnog razvoja i fondova Europske unije Šini Jerbiću, želim im i osobno čestitati na povjerenju koje su dobili u Hrvatskom saboru, zaželiti uspješan i kvalitetan rad u okviru Hrvatske Vlade, provedbi našeg programa do kraja našeg mandata. S obzirom na njihovo iskustvo, znanje, entuzijazam i tijesnu uključenost u sve procese kojima se bavimo, siguran sam da će svako od njih dati svoj značajan doprinos. Poseban i najvažniji prioritet u operativnom smislu je naravno proces obnove, gdje će potpredsjednik Bačić, koji je i ranije bio ministar graditeljstva, sigurno vrlo brzo povezati sve konce i učiniti sve potrebno i u pogledu zakonskog okvira i u pogledu institucionalne arhitekture kako bi se taj proces ubrzao. Također od gospodina Erlića očekujem daljnju dinamiku apsorpcije europskih sredstava i kad je riječ o višegodišnjem financijskom okviru i nacionalnom planu oporavka i otpornosti kako bismo iskoristili te velike financijske poluge koje imamo u ovom desetljeću za razvoj svih krajeva Hrvatske i to ravnomjerno temeljem iskustava i dobrih praksi kroz provedbu projekta Slavonija, Baranja i Srijem od 2016. na ovamo, tako ćemo učiniti i za Dalmatinsku zagoru, Liku, Gorski kotar, Karlovačku županiju i Banovinu, pa naravno i za sjever Hrvatske, ali i ostale krajeve, bilo da su oni brdsko-planinski ili pak naši otoci i obala. Evo, želim svako dobro. Što se tiče aktualca, uobičajena oporba, već tradicionalno, ovaj puta 17-19 pitanja meni, to je neka njihova stalna valjda taktika ili strategija, ali ako ovako nastave, mi ćemo biti na 30%, oni će biti na puno, puno manje fragmentirani, razmrvljeni i poprilično bez ideje. Evo, ako imate neko pitanje, izvolite. Ako možda samo kratko, je li možda zastupnica Burić pretjerala u izboru retorike na odgovoru? Je, pogriješila je, ja znam Majdu dobro, Majda je tu učinila jednu grešku, ja molim da se ispriča, to nije nikakav stav, niti nje osobno, niti HDZ-a i mislim da je u nekakvom žaru tih replika jednostavno to bio potez više koji nije primjeren i koji smatram da nije bio sa nikakvom zlom namjerom. Što se tiče takozvanog rata između Vlade i trgovaca, oni kažu da nisu dobro metodologiju od Vlade i da neće više javno komunicirati dok ne sjednu za stol s ministrom gospodarstva. Pa dobro, evo mi smo sad o tome raspravljali, ministar nas je izvijestio da su mu dva trgovačka lanca dala sve podatke koje je tražio, ako dva mogu, vjerojatno mogu i ostali, neka se obrate ministru i neka što prije to riješi. I oni odgovaraju? Ne, znači, trebaju odgovoriti, ako je sve jasno, čisto, transparentno, ne vidim čemu je problem. Ako mogu jedni, mogu i drugi, dakle nije to sad nekakva viša matematika. Dobro, može komentar na inflaciju, u prosincu opet raste, ipak malo manje, nije rekordno, ali... Pa ona je manja, dakle DZS je danas izašao s podatkom da je ona za mjesec prosinac bila 13,1, u studenom je bila 13,5, na razini godine smo na 10,8, dakle otprilike smo u okvirima onoga što je i u eurozoni, eurozona nešto malo ispod 10 prosjek, mnoge države članice Europske unije koje nisu u eurozoni imaju znatno višu stopu inflacije na godišnjoj razini od 2022. što potvrđuje našu tezu da je Hrvatska u eurozoni zaštićenija, manje izložena, da će biti u smislu zaštite građana i gospodarstva bolja pozicija, to je u konačnici cijeli smisao našeg napora i višegodišnjih reformi koje smo poduzimali da uđemo u euro područje. Sad ćemo pričekati ove prve podatke za siječanj, u ovom trenutku ja ne mogu špekulirati jer dodatnih informacija povrh ovoga što je DZS objavio danas nema. Hoće li možda zbog eura doći do povećanja inflacije u podacima za veljaču? Vidjet ćemo. Dakle, ono što smo rekli nekoliko puta, pozivamo sve, dakle, da se pridržavaju tečaja koji je fiksiran još u srpnju. Mi ne vidimo da su bilo kakvi inputi sa kraja prosinca na početak siječnja naročito narasli, pa da bi neko morao dizati cijene svojih usluga ili proizvoda na način da direktno šteti hrvatskim potrošačima i hrvatskim građanima, upravo obrnuto, taj kontekst gdje smo mi osigurali u cijeloj ovoj godini i reguliranu cijenu struje, plina, naftnih derivata, smanjivali PDV na niz proizvoda, nekoliko stopa niže, gdje smo pomogli građanima i gospodarstvu sa različitim paketima 3,6 milijardi kuna,
i gdje smo učinili sve kao i u COVID krizi da pomognemo gospodarstvu, što je u konačnici rezultiralo, vidjeli ste onaj rast od više od 13% u 2021. u ovoj godini, ja vjerujem da će on biti negdje oko 6%, limitirali inflaciju na razinu europskog prosjeka, to znači da se nosimo sa krizom na najučinkovitiji mogući način koji pridonosi zaštiti ekonomskog i socijalnog standarda naših građana, a to smo učinili i do sada kontinuiranim povećanjem plaća, bilo da je riječ o prosječnoj, medijalnoj, minimalnoj, bilo da je riječ o povećanju mirovina, drugih naknada, svega onoga što smo mogli učiniti da imamo najveću zaposlenost ikad, najmanju nezaposlenost ikad, da smo po tri agencije za kreditni rejting na investicijskoj razini, da smo ostvarili svoje strateške ciljeve Schengena i eura u godini isporuke, a o ovim drugim temama sam govorio danas. Gdje povlačite crtu u trenutku kad prestajete pozivati sve subjekte da se pridržavaju i kad počnete nekakva ograničenja mjere prema njima? Moramo prvo vidjeti podatke. Već danas ste vidjeli ovaj podatak o kaznama koje su izrečene, dakle 234.000 eura kazni je već naplaćeno od strane Državnog inspektorata zbog nepoštenih poslovnih praksi, gdje se ne samo prekršilo zakon o euru, nego se prekršilo i zakon o zaštiti potrošača i to zaista je besmisleno da se to radi. Dakle, ako država ide u dobroj vjeri da omogući i građanima i gospodarstvu članstvom eurozoni i Schengenu dugoročno, srednjoročno i kratkoročno žive kvalitetnije, bolje, da su u krugu onih koji su najrazvijeniji. Dakle, nismo išli u nekakav nazadni potez da ćemo se družiti s nekima gdje je lošija situacija, gdje su plaće manje, gdje je socijalna situacija nikakva, gdje je nestabilnost, nego obrnuto, gdje je stabilnost, gdje je rast, gdje se i ekonomski i socijalni živi kvalitetnije. Ako je to smjer u koji vodstvo koje provodimo zadnjih nekoliko godina dovede društvo i državu, onda očekujemo od svih aktera da se adekvatno, sukladno tom novom statusu i poslovnom mentalitetu ponašaju. Zašto nam je ministar financija ovdje danas rekao da nema empirijskih dokaza o povećanju cijena, izrazio se isto anegdotalno dizanje cijena? Nisam slušao njegovu izjavu, smo imali neku drugu temu, ali ne znam na što je mislio tu. Na dizanje cijena, anegdotalno dizanje cijena. Ne znam što je Marko rekao, pitaću ga. Ne mogu sad govoriti jer pogriješio, jer ga nisam čuo. Ono što vidimo, vidimo podatke koje su nam prošli tjedan govorili Državni inspektorat, Porezna uprava, Carinska uprava, svi koji to prate imaju zadatak da vide gdje je došlo do dizanja cijena. Ako je to bilo neopravdano, a vrlo jasno da je takvih slučajeva bilo, onda je to namjera. Imaš pitanje za drugi ministre, možda... Da se razjasni na stvar, jeste li kad s bivšom ministricom Tramišak razgovarali o programu za europske fondove? Kojem programu? Koju firmu angažirati da izradi program za europske fondove? A, mislite na ovaj današnji članak? Pa kako ne, evo, bilo je tu, ja mislim, 30 ljudi u sobi na užem kabinetu, temu koju je podigao ministar Piletić, čini mi se. I to je sve. Zaista je smiješno čitati kako normalna rasprava među kolegama u kojoj sudjeluje 30 ljudi na kraju bude opisana kao mrcvarenje. Moram priznati da se zabavljam sa tim uracima. Znači što, Piletić je pitao zašto nije angažirala Omega Software nego FINA? Ne, dakle, već ove vaše derivacije su prepune nekakvih neistina, dezinformacija. Cijeli taj spin, nemam što razjašnjavati jer se na takav treš ne kanim osvrtati. Evo, hvala vam lijepa, vidimo se. Možemo vidimo se, ja moram ići, vi možete što već.